Hej svima! Dobro došli natrag na naš kanal. Danas se bavimo temom s kojom su se, nažalost, mnogi ljudi suočili u nekom trenutku svoje veze, kako znati vara li vas muškarac. To je osjetljiva tema, ali važno je razgovarati o tome. Ako ste se osjećali sumnjičavo ili imate takav predosjećaj, ostanite jer danas raspravljamo o nekim znakovima koji bi mogli ukazivati na nevjeru, ali zapamtite, ovi znakovi nisu konačan dokaz, pa ih uzmite s oprezom, uđimo u to. Promjene u ponašanju. Prvo, razgovarajmo o promjenama u ponašanju. Ljudi se često ponašaju drugačije kada imaju nešto za skrivati. Evo nekoliko ključnih ponašanja na koje treba pripaziti. Povećana tajnovitost. Ako vaš partner iznenada postane tajnovitiji u vezi sa svojim telefonom, društvenim mrežama ili mjestom gdje se nalazi, to bi moglo biti znak upozorenja. Na primjer, ako počne primati pozive u drugoj prostoriji ili stalno drži telefon okrenut prema dolje, to može biti znak da nešto skriva. Promjene u rutini. Je li se njegova rutina nedavno promijenila bez jasnog objašnjenja? Možda češće radi do kasna, izlazi s prijateljima, za koje nikad niste čuli ili odjednom ima nove hobije koji vas ne uključuju. Promjene raspoloženja. Primijetili ste neočekivanu razdražljivost ili promjene raspoloženja? Ponekad, krivnja ili stres zbog žongliranja s dva odnosa mogu dovesti do toga da osoba postane neobično emotivna, ili distanciranija ili defanzivnija. Ali opet imajte na umu da ova ponašanja mogu biti povezana s drugim problemima, poput stresa na poslu ili osobnih problema. Važno je tome pristupiti otvorenog uma. Promjene u intimnosti. Zatim, razgovarajmo o intimnosti. Promjene u vašoj fizičkoj i emocionalnoj povezanosti mogu biti znakoviti znakovi. Smanjena naklonost. Ako iznenada prestane biti nježan ili izgubi interes za fizičku intimnost, to bi moglo značiti da je njegova pozornost usmjerena negdje drugdje. Nasuprot tome, neki varalice bi zapravo mogle postati privrženije zbog osjećaja krivnje. Novi trikovi u krevetu. Ovo bi moglo biti pomalo neugodno, ali ako vaš partner iznenada uvede nove poteze ili interese u spavačoj sobi koje nikada prije nije pokazivao, to može biti zato što ih uči negdje drugdje. Zapamtite, fluktuacije u intimnosti mogu se dogoditi u bilo kojoj vezi, stoga je bitno ne donositi prebrze zaključke bez drugih dokaza. Financijska odstupanja. A sada, pozabavimo se nečim što možda nije tako očito, financijskim razlikama. Ako vas partner vara, moglo bi doći do neobašnjivih troškova. Neuobičajeni troškovi. Pripazite na neobična terećenja na izvodima kreditne kartice. Stvari kao što su boravak u hotelu, skupi darovi koje niste primili ili čak povećanje računa u restoranu mogu biti sumnjive. Iznenadno zanimanje za financije. S druge strane, mogao bi postati više zaštitnički nastrojen prema svojim financijama, poput skrivanja bankovnih izvoda ili neodređenosti o tome kamo novac odlazi. Naravno, financijska tajnovitost također može biti znak drugih problema poput kokanja ili dugova, stoga ne pretpostavljajte najgore bez dokaza. Slutnje. Često vaša intuicija može uočiti stvari koje nisu odmah očite. Ako ste primijetili promjene i ne možete se riješiti osjećaja da nešto nije u redu, dovoljno vjerujte sebi da to dodatno istražite. Komunikacija. Najbolji način da riješite svoje brige je otvorena, iskrena komunikacija. Sjednite s partnerom i izrazite svoje osjećaje bez optuživanja. Ponekad samo razgovor može razjasniti nesporazume ili potvrditi vaše sumnje. Upamtite, međutim, ako saznate da vas partner vara, ključno je prvo se pobrinuti za sebe. Bilo da to znači tražiti podršku od prijatelja i obitelji ili razgovarati sa stručnjakom, vaša je dobrobit na prvom mjestu. Dakle, eto ga neki znakovi koji bi mogli ukazivati na to da vas muškarac vara. Nadam se da vam je ovaj video pomogao. Ako jeste, ne zaboravite pritisnuti gumb sviđa mi se, pretplatiti se na kanal i zazvoniti zvono za obavijest kako nikada ne biste propustili nijedan video zapis.
A ako ste doživjeli nešto slično ili imate savjete za podijeliti, ostavite komentar ispod. Podržimo jedni druge. Hvala na gledanju i vidimo se u sljedećem videu. Ostanite jaki i čuvajte se.